svaki kamenčić je bitan, pa tako i ovi festivali služe upravo tome da se čuju različiti pristupi, različite informacije, povjesničari iz različitih dijelova, bilo Hrvatske, Europe ili otkud dolaze, tako da svakako jako bitan događaj. Sad je pitanje što mlade zanima. Jesu li uopće mladi zainteresirani za tako neke dugačke sadržaje poput dokumentaraca ili zanimaju možda kraće forme poput YouTube-a, TikToka, Instagrama i tako dalje? Mislim da je to jedna budućnost bez koju ne možemo jednostavno zanemariti i trebamo osmišljavati kolegije koji će takve sadržaje, takve medije iskorištavati na najbolji mogući način. Iako naravno uvijek tu postoji, jel da ono što je ono zanimljivije možda se malo preuveliča pa onda ne odgovara nužno našoj povijesnoj istini kako mi povjesničari voljeli da sve u detalje ispriča kao što jest, a ne da se nadodaju tu nekakvi možda sočni detalji što često bude u tim nekakvim mainstream, recimo, dokumentarnim emisijama. Naravno, cirkulira jako puno mitova, osobito o ovoj temi o kojoj je riječ. Stvar je da su mnoge još teme i mnogi aspekti neistraženi. Osobito što se tiče hrvatske historiografije i naravno to je onda plodno tlo da se na temelju onih podataka koji postoje i konstruiraju određene tvrdnje koje su ili pretjerane, nekad su i potpuno krive. Kako motivirati mlade da istražuju povijest? Pa rekla bih da je tu naravno ključna uloga profesora u osnovnim i srednjim školama i pokušati izaći iz nekakve takozvane događajnice, to jest učenja na pamet godina, kraljeva, vladara, država i tako dalje i pokušati ih što više motivirati da shvate kako su ljudi zaista živjeli u nekom povijesnom razdoblju.